Marina Darojković iz Brckovljana nedaleko Dugog Sela, deseto je dijete Franje i Stane koji su prije 11 godina u Brckovljane doselili s Kosova. Tek obična prehlada petomjesečne Marine nagnala je majku Stanu na odlazak doktoru. Već tada je Marina prema riječima majke davala prve znakove zaostajanja u razvoju. Ja sam nju prvi put primijetila da ona neće da stoji. Na nogom dignem dijete, neće da stoji. I ja, treće cjepivo je bilo. Ja sam doktorici njezinoj rekao, Marina, ne mi stoji, moha ovo dijete, vidim da ona nije u redu. Kaže, mama, šta ćete, kaže, ona bila je bolesna. I opet ja drugi put kod doktorici i ona je utvrdila, kaže, mama, zaista je Marina moha ovo dijete. I dala mi je na goljak da se ja naručim. Dva mjeseci tamo čekala i kad je bila na sve snimila je glavicu i kad je bio nalaz, ja otišla na očitavanje nalaz. I odmah su mi rekli, kaže, da je dijete oštećeno pri porodu. I dali su mi da ja idem na genetički odjel, kaže obrada. I tamo su je primili, bilo je dva mjeseca, dva i pol skoro. Otvorili se da je epilepsija. Tada devetomjesečnoj Marini liječnici su dijagnosticirali encefalopatiju, bolest koju prate organske promjene u mozgu, psihički poremećaj i psihomotorno zaostajanje. Iako je beba za vrijeme majčine trudnoće u potpunosti bila u redu, već pri prvom otpuštanju iz KBC-a Rebro rečeno im je kako je dijete oštećeno prilikom poroda. Marinina bolest iz dana u dan rezultirala je epileptičnim napadajima čak 3 do 5 puta dnevno. Ona kad je bila mala, imala je manji napad. Pa nisi mogao ni primijetiti. Kako je dijete raslo, sve jači i jači napadi su bili. Ona je koristila ove lijekove i... Koliko često? Pa 3 puta dnevno je pila. Napadi koliko? Pa 3 do 4 puta i 5 nekada. I tako ona je poslije ti kapi je koristila epilepsin. I ovu terapiju, lamiktal i frisiju. Kako je počela frisijom, ona je prestala s napadom. I u trećoj godini Marina je pokazivala teške znakove zaostajanja u razvoju koji su upućivali na tromjesečnu dob djeteta. Čak 7 puta hospitalizirana je na Rebru, no pomaka nije bilo. Pa to je bilo grozno. Ništa se od nje nije očekivalo. Ja sam, kaže, baš njezin doktor mi kaže. Ja samo sam od nje očekivao da će ona da smrt, ništa drugo. A eto, hvala Bogu da je sve prošlo. 2 mjeseca prvi put je bila. I pustena je kući ko... Mrtvo i mrtvo dijete. I opet, ono, u drugom mjesecu opet je bilo. Da. Bila je na zvijezdi 2 mjeseci. Tako je groznu gripu imala i to sve se kod nje proširilo. Marina je bila izuzetno mršava i nerazvijena, nije mogla ni jesti ni piti, a za bolničkog liječenja gotovo 3 godine, kao i u vlastitom domu, hranila se sondom. Na svu sreću, u trećoj godini napadaji su prestajali, a kako se napredak u razvoju nije vidio, roditelji izmoreni silnim terapijama i riječima doktora koji nisu vjerovali u Marinin oporavak, prije godinu i pol dana potražili su pomoć kod Rudija Elišinovića. Za Rudija ja sam čula, meni je ćerka preko televizije zapisala broj. I nazvala mi je mama, kaže, čula sam ovako da... I ja nazvala, dogovorili se mi i 7. mjesecu. Kako ste vi, gospođo Stana, razmišljali? Ladno krvno, što se kaže. Što da razmišljam, meni je rekao, kaže, mama, ovo mogu izlečiti. I ja krenula redovnu terapiju. Prva, druga, već je počelo pomak, da je počelo ono sjediti. Počela je hvatat oko sebe. Vrećicu kad bi našla, ona bi je dohvatila. Zanimljivo je bilo u rukam. Poslije počela sjedet. Treća terapija, počela je sjedet na nogama. I tako, treća, četvrta, je ona sama sjedla. Kad je mi bili na terapiji, ona... Samo što nije hodala. I peta... Iza četvrte poslije je prehodao. Plus smo se začudili kad smo mi vidjeli da ona hoda. Iako u početku skeptični prema rezultatima alternativne medicine, Marinini roditelji još uvijek ne mogu vjerovati kako njihova curica od koje su i liječnici dizali ruke danas hoda.
Na pojedine terapije, ona kad je išla kod Rudija, tako je vriskala, kao da izlazi nešto iz nje. Cijelo vrijeme je plakao. I putem, kad bi zašla sa terapije, smirila bi se. Nije bi plakala. Nekad doma je ono, primi, ali napad nije dan. Ona je bila u nepokretnom stanju. Nije znala uopće ništa. Eto sad, hvala Bogu, mi smo zadovoljni do sada, a i od sada moramo biti. Ja kad sam je vidio da ona oda sama, ja sam bio prezadovoljen. Ja kad sam nazvala za sad petu terapiju i on mene pita kako je Marina. Marina je već prohodala i on tako je bio radostan, vesel kao da je njegovo dijete. I kad smo imali na terapiji kod njega, ona već sama ide. Njemu, stane u krilu. Franjo i Stana, nekada ogorčeni i nemoćni roditelji male Marine, danas petogodišnjakinje ne sumnjaju niti jedne sekunde u rezultate i mogućnosti alternativne medicine, jer njima se, kažu, dogodilo pravo čudo. Mala Marina stoji na svojim nogama pa i potrči hodnikom kada osluhne tatin glas, a nedavno su, kažu, čuli i prve riječi baba. Potaknuti vlastitom srećom svima kojima je potrebna pomoć, da Rojkovići preporučuju gospodina Rudija. Vidite, on, eto, kakvu mu je Bog dao mogućnost, ima dosta stvari i pomaže ljudima. Ja bih svakom preporučila kojima bolesno djece da ode, pokuša i